zajednica, ali naravno da smo razgovarali o svim aktualnim pitanjima koje su trenutno aktualne u Hrvatskoj. Dakle, prije svega bih htio reći da smo razgovarali o obilježavanju dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata, žrtva je Škabrnje i Vukovara. Želim podsjetiti da je upravo odlukom Hrvatske vlade, na prijedlog Hrvatske vlade, odlukom Hrvatskog sabora, izmijenjen Zakon o državnim blagdanima, u kojoj kao neradni dan i državni blagdan uvršten i dan Hrvatske državnosti 30. svibanj i dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata, na žrtve Škabrnje i Vukovara. Razgovarali smo također o nadolazećoj obljetnici, 23. obljetnici smrti prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, kojeg podsjećam da je snažnim angažmanom zajednice utemeljitelja prije točno pola godine održana i velebno obilježavanje 100. obljetnice njegovog rođenja, i mi ćemo u našoj zajednici, naravno zajedno sa čitavim Hrvatskom demokratskom zajednicom, nastaviti ustrajno obilježavati sve važne događaje i ljude koji su pridonijeli stvaranju samostalne Hrvatske države. U tom kontekstu počeli smo i razgovore o obilježavanju 25. obljetnice smrti ratnog ministra Hrvatske Gojka Šuška, i mislimo da je možda i prikladno da na današnji dan iskomuniciramo i tu temu, odnosno tu našu namjeru da na dostojanstven način obilježimo i tu 25. obljetnicu, pogotovo što je danas i obljetnica, 28. obljetnica oslobađanja Kupresa, dakle u Bosni i Hercegovini, a vi znate da je Hrvatska značajno pridonijela i očuvanju Bosne i Hercegovine i politički i sve druge načine, od dakle izlaska na referendum Hrvata u Bosni i Hercegovini na poziv predsjednika Tuđmana, podržavanja proglašenja Bosne i Hercegovine kao suverene države, do međunarodnog priznanja, do pomoći tijekom rata stotina tisuća muslimana, Bošnjaka koji su u Hrvatskoj bili zbrinuti, čija su se djeca školovala, čiji su se bolesnici i ranjenici liječili u Hrvatskoj. Danas je inače i 30. godišnjica od kada je Hrvatska država, koja je u tom trenutku, čije je jedna petina teritorija bila okupirana, darovala Bosni i Hercegovini najveću vojnu bolnicu Tuzli, u kojoj su se liječili uglavnom pripadnici bošnjačkog naroda i njihovi stradalnici u ratu, i žao nam je što recimo tu činjenicu svjesno zaboravljaju neki bošnjački lideri, ali i uzurpatori pozicije predstavnika hrvatskog naroda u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, čim smo nedavnim izjavama duboko razočarani. On je u svojim jučerašnjim izjavama pokazao svoju netrpeljivost ne samo prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nego i prema Republici Hrvatskoj, nekakvim suludim konstrukcijama o tome kako bi Republika Hrvatska, sudjelujući u zajedničkim misijama NATO saveza u Bosni i Hercegovini, zapravo nastavila vojno etnički čistiti Bosnu i Hercegovinu, i to zamislite u sklopu misije NATO saveza. Dakle, to su sve stvari koje smo komentirali. Naravno, još jednom izražavamo potporu u svim nastojanjima hrvatske vlade u očuvanju standarda hrvatskih građana, u zadržavanju naše financijske i gospodarske stabilnosti i u jačanju naše otpornosti u odnosu na sve one izazove koji nam predstoje obzirom na ovu globalnu krizu. I također, jako smo zadovoljni sa ovim završnim pripremama za ulazak u Schengen i Eurozonu, koji su strateški ključni interesi ove vlade i Hrvatske države, i zahvaljujući kojima ćemo evo do kraja godine ostvariti te nacionalne ciljeve. I nakon toga, naravno, ostaje nam fokusiranost koja, što se nas u Hrvatskoj demokratskoj zajednici tiče i utemeljitelja, nije samo u vrijeme izbora, to je fokusiranost na rješavanje pitanja jednakopravnosti i konstitutivnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, i time ćemo se stalno baviti i naša nastojanja u tom pogledu neće prestati. Mi smo uvjereni da je Željko Komšić posljednji uzurpator pozicije legitimnog predstavnika hrvatskog naroda u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, i da se to više neće ponoviti. Spominjali ste da je jedna tema obilježavanje obljetnice Vukovara i Škabrnje. Svake godine, nažalost, svjedočimo određenim političkim podjelama. Što vi ove godine očekujete kada govorimo o ovom? Ne očekujemo apsolutno nikakve političke podjele. Mislim da je hrvatsko društvo sazrelo,
a nadam se i neki od političara koji do sada nisu pokazivali takvu zrelost. Malo sam pratio i današnje gostovanje predsjednika Milanovića u Kupresu, pa nekako mi današnje njegove izjave odudaraju od svega onoga što u zadnje dvije godine radi. On je pozvao na koheziju, na zajedništvo, na usklađeno djelovanje Hrvatske države. To je zapravo i obećao Hrvatima u Bosni i Hercegovini, iako sve njegove dosadašnje aktivnosti u protekle dvije godine su išle u suprotnom smjeru. Dakle, ja ne želim sada, obzirom da malo me to iznenadilo, pa ne želim snažno kontrirati tome, ali me čudi da ga niko u Kupresu nije pitao što se dogodilo sa Daytonom, čiji je značaj relativizirao prilikom posjeta turskog predsjednika Erdogana, što se dogodilo sa njegovim odricanjem legitimiteta visokom međunarodnom predstavniku kojim je odrekao legitimitet da mijenja izborni zakon uoči izbora u Bosni i Hercegovini, a čitavo vrijeme prije toga je govorio da on jedini koji to može napraviti i pozivao ga to napravi. Dakle, predsjednik ima te velike amplitude, sad je u jednoj, očito danas je u jednoj poziciji miroljubivosti i pozivanja na zajedništvo, vidjet ćemo hoće li to pitanje trenutka, hira, okolnosti, njegove procjene da je to nešto što su ljudi u Kupresu željeli čut, pa je to rekao, jer inače je sklon govoriti ono što očekuje da ljudi žele čuti, ili će to biti početak nekog obrata u njegovoj politici i vidjet ćemo. Do čega bi eventualno mogao dovesti obrat ako ga zaista bude? Ha, prvo, do prestanka blokade i osporavanje svih hrvatskih institucija koje s punim kapacitetom moraju raditi ne samo na ostvarivanju jednakopravnosti i konstitutivnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego i na rješavanju svih ostalih pitanja. Do prestanka njegove blokade imenovanja hrvatskih veleposlanika koji bi trebali biti u toj funkciji, do prestanka uzurpacije njegove pozicije i jednog vrlo ekstenzivnog tumačenja njegove pozicije vrhovnog zapovjednika oružanih snaga, jer on se u većini slučajeva ponaša kao da je ratno stanje, pa on ima ovlasti koje mu u tom slučaju propisuje Ustav i zakon, a zapravo u mirnodopskim uvjetima većinu tih nadležnosti, kao što svi dobro znate, ima Ministarstvo obrane. Hvala. Hvala.